na izložbi umjetnosti je lijepa. I sada ćemo hodati po jajima. Da li su prava jaja? Ne. Nažalost. Izvolite. Moramo uvijek šlapice. Koji imaju odlične gume na sebi. Zanimljivo vrlo. Malo su vam velike, koje veličine inače noge imate? I broj cipela? Probaj, pa ćemo vidjeti. Kakav je osjećaj? Hoće jaja izdržati tvoj ples, ajde probaj. I kakav je osjećaj hodati po jajima? Jajast. Ja.